Jedan od 226.000 zaposlenih u javnom sektoru je i Bosiljko, urednik web stranice Ministarstva turizma sa 17 godina staža u državnoj upravi, u kojoj se kaže broj onih koji samo daju naloge neobično namnožio. Oni ljudi koji doista rade nemaju mjesta napredovati ili dobiti veće plaće, jer ti nekadašnji davatelji naloga moraju po nekoj čudnovatoj inerciji zauzeti dobro plaćena mjesta. Stručnjaka kaže osjetno nedostaje, iako je u Ministarstvu turizma čak 79% visoko obrazovanih. U cijeloj državnoj upravi diplomu fakulteta ima tek 38% zaposlenih. Javna uprava nešto je bolja. 66% profesora, učitelja, liječnika ima više i visoko obrazovanje, no zaposlen je 351 službenik bez ikakve škole. Uz stručnost kadra treba riješiti i kaos u organizaciji i komunikaciji između raznih sektora i uprava, kažu upućeni. Mi bi prije svega trebali utvrditi što tko radi. Dakle, analizu posla napraviti. Koliko šta neki čovjek radi u određenom ministarstvu. Imamo, nadležnosti se preklapaju. Pravilnici o unutarnjem redu su potpuno nejasni. Tada bi se stručnjake, kaže, moglo privući boljom plaćom. Najčešće u državnoj upravi sada je manje od 4.200 kuna, a najveći broj zaposlenih u javnoj upravi prima između 4.200 i 7.800. Ima li viška i gdje rezati? Odluka je na resornim ministrima. U top 10 onih s najviše zaposlenih redom su bolnički centri, pa ministar zdravlja nadzire najviše plaća. To je, nažalost, otužna slika hrvatskog gospodarstva. Ja osobno mislim da u hrvatskom zdravstvenom sustavu ima relativno viška zaposlenika. Osobito posljednjih godina je došlo do nevjerojatnog broja zapošljavanja nezdravstvenih djelatnika. No rezanja za sad nema u planu. U sindikatu odgovaraju, ispada da su zaposleni u javnom sektoru glavni izvor krize i predlažu. Morala bi se napraviti jedna funkcionalna analiza radnih mjesta s koji bi bilo vidljivo koji je to broj. No još je veće pitanje koliko bi koštala i trajala analiza, ako je samo za registar trebalo 20 godina i 10 milijuna kuna.